Marfi je jad i čemer, ljudski otpor koji nijednog Srbina ne može poniziti. Šefica kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Sanja Vulić izjavila je da i na dan Svetog Vasilija Ostroškog i na dan sjećanja na žrtve genocida nad Srbima, Jevrejima i Romima u NDH beskrupulozni Michael Murphy po ko zna koji put potvrđuje da je veliki nečovjek i zlo. Vulić je rekla da Murphy više ne zna šta će od tolike mržnje prema Srbima, pa je baš danas našao da šeta po Bratuncu i odaje počast bošnjačkim žrtvama, misleći da i na taj način može da ponizi i uvrijedi Srbe nad kojima je izvršen genocid u Jasenovcu. Murphy je jad i čemer, ljudski otpor koji nijednog Srbina ne može poniziti, a kamoli uvrijediti. Naši stradali preci zaslužuju i uživaju veće poštovanje nego on živ. Tako da je svaki njegov potez sve jadniji od jadnijeg. To što on pokazuje i da srpske žrtve nisu žrtve, da srpska bol nije bol, to što iskazuje poštovanje samo prema narodu koji bi samo isključivo činio islamsku Bosnu i Hercegovinu, najviše govori o njemu, naglasila je Vulić. Podsjetivši da srpska vjera pravoslavna uči praštanju i pokajanju, Vulić je upitala Murphya da li on uopšte zna šta znači poštovanje ili su njegova jedina smetnja i problem samo Srbi, pa je toliko zadojen mržnjom prema svemu što je srpsko. Upravo sam se vratila na mjesta gdje je počinjen strašan genocid nad nedužnim Srbima, Jevrejima i Romima. Užasna svjedočenja, teška i bolna sjećanja, jeziva. Da je Murphy bar malo čovjek i ole čestiti pravičan, došao bi da se uvjeri u stradanja srpskog življa i oda počast tim nevinim ljudima, rekla je Vulić za Srnu. Ona je poručila Murphyu da je genocid kada 25 godina od rata nema muškog djeteta za vojsku, a na njegov lažni i sramni pamflet napravljen uz sponzorstvo zemlje koja je njegovala nacizam u 20. vijeku, kojim Srbima stavljate etiketu genocidaša, dok je u Srebrenici na biračkom spisku Bošnjaka skoro koliko i Srba. Murphy je bruka za diplomatiju, politički lažov i istaknuti srbomrzac bez poštovanja prema bilo kome i čemu. Neka dobro upamti ovaj osvjedočeni bolesni mrzitelj Srba da će ljubav srpskog naroda pobijediti sve njegove lobiste i lobije koji otvoreno rade za stvaranje islamske Bosne i Hercegovine u srcu Europe. Srpski narod postoji i postojaće vjekovima kao IRS, šta god Murphy i njegovi saborci radili s jasnom namjerom da ništa srpsko ne bude u Bosni i Hercegovini, rekla je Vulić. Na Murphyjevu žalost, poručila je Vulićeva, IRS će opstati, kao što će opstati njen predsjednik, iako je ovo američko zlo organizovalo i naredilo da se izvrši politička likvidacija predsjednika Srpske Milorada Dodika. Koliko god Murphy radio na nestanku srpskog naroda i ukidanju RS, planovi mu neće uspjeti. Žilav smo mi i ponosan narod kojima takvi kao on samo daju snagu da idemo naprijed, da budemo još bolji i uspješniji, dodala je Vulić. Opozicija u RS-u ništa od Dodikovih prijetnji. Najavljivanje oštrih mjera, a onda povlačenje i odustajanje od onoga što je najavljeno, ponovo je viđena predstava u režiji vlasti u RS, prenosi BN. Tako su nedavno najavljene oštre mjere ukoliko se ne ponište odluke Kristijana Šmita, međutim, ponovo od obećanog nije bilo ništa. Krajem marta ove godine na posebnoj sjednici Narodne skupštine Dodik je dao rok od 7 dana da se ponište izmjene izbornog zakona koje je nametnuo Šmit. Zatražio je proglašenje nepoželjnim ambasadora Sjedinjenih Američkih Država, Njemačke i Velike Britanije. Ukoliko se to ne desi, zaprijetio je obustavom rada predstavnika RS u institucijama Bosne i Hercegovine. Dodik je na posebnoj sjednici zatražio i razvlaštenje Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, novi izborni zakon. Ne znam koliko puta smo vidjeli da Narodna skupština donosi neke bombastične odluke o napuštanju, neučestvovanju, povlačenju Srba i svaki put je to bila šuplja priča. I ovaj put je očigledno tako, kaže Mladen Bosić iz Srpske demokratske stranke. Pored davno otpisanih odluka Narodne skupštine o vraćanju nadležnosti i neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, kažu u opoziciji posebno se ističe nedavno usvojeni, a uskoro grubo pogaženi izborni zakon Republike Srpske. Prvo su rekli, ako Šmit, ocijepit ćemo se, pa ako Šmit nametne, nećemo izaći po Šmitovom zakonu, pa ako CIK raspiše izbore, mi imamo svoj zakon i provešćemo svoje izbore. Taj zakon još nije stupio na snagu. Pitanje je da li je klub Bošnjaka uložio veto. To su sva otvorena pitanja.
Ko tu igra kakve igre, ali SNSD će morati prije svega svojim simpatizerima da odgovori na pitanje ako se prijavi na izbore koje je raspisao CIK, da li to znači da su priznali i CIK izborni zakon koji je nametnuo Šmit, kaže Jelena Trivić, predsjednica Narodnog fronta. I prije se dešavalo možda ne zbog tih razloga i tim povodom, ali uvijek su bile ucjene, uvijek su bile prijetnje, u suštini to je politička trgovina, možda brutalnija i radikalnija u odnosu na neke uobičajene političke trgovine, koje podrazumijevaju ucjenjivanja i uslovljavanja i slične političke poteze. Ovo je već viđeno pogotovo od strane Dodika i njemu bliskih ljudi, kaže komunikolog Mladen Bubnjić za BN. U Ankari danas sastanak grčkog premijera i Erdoana. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan u ponedjeljak će u Ankari ugostiti grčkog premijera, a dvojica lidera su poručila da od sastanka očekuju pregovore o nastavku poboljšanja odnosa između svojih zemalja, susjeda i članica NATO-a. Nakon više desetljeća napetosti između Atine i Ankare obilježenih kratkim pozitivnim razdobljima, ovaj posjet koji će uslijediti nakon Erdoğanovog posjeta Grčkoj u decembru dio je faze rješavanja problema, rekao je Erdoğan za Grčki list. Na nama je da smirimo odnose između dvije zemlje kako bismo zajamčili da mir i spokoj zauvijek vladaju s obje strane Egejskog mora, dodao je kazavši da bi želio podići nivo bilateralnih odnosa na dosad neviđen nivo. Mi nismo neprijatelji, mi smo susjedi, kazao je grčki premijer u intervju objavljenom u nedjelju u turskom listu Milet, dodavši kako želi krenuti naprijed konstruktivnim putem. To nije lagan put, priznao je, dodavši kako smatra da je potrebno napraviti ovaj napor da bi se zajedno suočili sa zajedničkim izazovima poput migracijskih tokova u Egejskom moru. U decembru su dvojica lidera rivala na istočnom Sredozemlju, a istodobno i različitih stajališta po pitanju Kipra, potpisali deklaraciju o dobrosusjedskim odnosima. No uprkos toj fazi, zatišja koja je uslijedila nakon katastrofalnog potresa u kojem je početkom 2023. na jugoistoku Turske smrtno stradalo više od 50.000 ljudi, nedavno ponovno otvaranje za muslimanske vjernike Hore, nekadašnje pravoslavne crkve i jedne od najslavnijih bizantskih građevina u Istanbulu, zasmetalo je grčke vlasti. Druga je to takva velika prenamjena crkve pod predsjednikom Erdoğanom, zagovornikom pobožnih muslimana i lidera stranke sa islamističkim korijenima, koji je i svjetski poznatu istambulsku Aja Sofiju pretvorio iz muzeja u džamiju godine 2020. Grčki premijer je prošle sedmice zbog toga izrazio snažno nezadovoljstvo jer smatra da u gradu ne manjka džamija i da to nije način na koji se postupa sa kulturnom baštinom. Grčki je premijer u subotu rekao da će od predsjednika Erdoğana zatražiti poništenje odluke o ponovnom pretvaranju pravoslavne crkve Hore ili crkve Krista Spasitelja u polju u džamiju. Moj posjet bit će prilika za procjenu napretka koji smo postigli posljednjih mjeseci, rekao je u nedjelju grčki lider. Uprkos međusobnim nesuglasicama dvije zemlje kane i dalje poticati trgovinsku razmjenu, da bi je povećali sa sadašnjih gotovo 6 milijardi dolara na 10 milijardi.